Ove poslije ćete staviti. Osim ako to ne bude išlo odmah, mislim da će ću. Okej, okej. Dobro, ja kreću. Ako treba još. A ovo ima svoje stvari. Evo, snimamo prve ćelape u novoj menzi. We are making history. Moga bi se doći pogleda kako će vam treba biti s veličinom izgleda. Kako treba izgledati? I to bez cena. I 5 godina sam tu studirao i 53 godine radio. Znači 58 godina. I da se ovako nešto nakon tolikog vremena dogodi, to je nečuveno. Nije samo to, gdje su bili 17 godina? Kako je dobila dozvolu ako ne odgovara? Pa čekajte, a u tom periodu je napravljena legalizacija za koje što? Pa ako je bio to problem, onda se napravi legalizacija. I ako, a ne naprasno zatvaranje. A ne ovako, i to vas jučer sam čuo, besedno za vrijeme obroka. Za vrijeme obroka su izbacili studente van. Sramota. Ovo je sramota za one koji su donijeli tu odluku. Kojem je pozadina i kojih je na to naveo? Ne. Ondašnjih 200 obroka dnevno, prešli smo na 1800 obroka dnevno i do sada niti jedne pritužbe. Odakle uopće inspektorat na fakultetu? To je stvar inspektorata, ja to. Pojma ne, uopće, to je meni prvi glas. Ja sam umirovljenik, doduše profesor emeritus ovdje, i dolazim i imam projekte i radim stalno na faksu, ja sam slučajno došao tu. I to mi je bio šok. A osim toga, obzirom da sam i emocionalno vezan za kuću, a ne samo za investiciju koja se napravila onda kad sam ja bio dekan, no? To mi je nevjerojatno da netko može donijeti tako bestidnu odluku. Ovo je diplomatski riječnik, imam puno gori riječnik za to, ali ovo je diplomatski. Lomljenje studentskog standarda kao prvo i lomljenje uopće ustaljene tradicije na to da sveučilište u Zagrebu svojim studentima omogućava normalni i što bolji život i prehranu. Ovakva odluka, nakon što je restoran gotovo 20 godina u pogonu, je nevjerojatno. Zbog tehničkih karakteristika, slažem se, može biti, ali u međuvremenu smo mi, hvala Bogu, Republika Hrvatska je prošla legalizaciju. I legalizirano je koje šta? Ljude su ručka. Vanjski utjecaj. Kao da, utjecaj. Pa čija je to okoline? Sramo. Da nešto da deformira. Možda neko to je prepisao neke paragrafe i kaže vi nemate to, to, to i to, zatvaranje. A rade 20 i nešto godina. Hvala vam puno. Evo što se dogodilo, ja bi to mogu pitati vas, mogu pitati državni inspektorat. Dogodilo sam to da je menze nakon 17 godina rada zatvorena. Kako je to pogleda slika koja je studenata u ovom trenutku na fakultetu? A gdje ste ostala predavanja? Gdje ste kolokvi koje je grupe Grud Soša, kojih imamo preko 500 sat, pišu kroz 2 sata? Znači, gdje ste pol tiše studenata, fakultet strojarstva i brodogradnje, ostalo bez svoje menze i 500 naših radnika? Dosta kolega i sa drugih fakulteta dolazi, tako da što je se dogodilo, možemo reći da je država, odnosno državni inspektorat, izbacio studente na ulicu i rekao im je više nema prosuđivanja hrane za vas. Koje je objašnjenje državnog inspektorata, koje je objašnjenje, dakle, zašto su? Objašnjenje je da nekim divnim čudom nakon 17 godina, što je sve apsolutno normalno funkcioniralo, više visina od 2,4 metra nije dovoljna u menzi. Bar to ne tvrde 2,4, takva visina ne znam, a trebala bi kao neka propisana 2,8. Sad, što je s time, s obzirom da smo vidjeli po medijima i sami ste vi prenosili što sve studenti pronašli u hrani, očito je važnije da student može skočiti u menzi nego da student ima čistu prehranu. Samo je pitanje na koji način u biti država reagirati na ovo. Jer ovo nije dovoljan primjer da vide da studentima je stvarno hrana potrebna, jer naš deparac, ko što već 100 puta čuli, nikada ni manje vrijedio. Znači, trenutno situacija je da prije godinu dana sam mogao tu kafiju od zbog kao za 8 kuna, sada ju plaćam 10, 11, 12. Osim kako gdje. Znači, u pekar se više ne može student najeti za do 20 kuna. I sada, zašto ovo radimo? Zato što nama je jednostavno više neisplatno ići bilo gdje drugo osim u menzu. Imate potporu uprava fakulteta? Da, imam potporu. Uprava fakulteta rekla da se on s nama slažu i dok god to držimo unutar
akademski okvira da će on to podupirati. Ovo je prostor fakulteta, zašto student se ne mogu okupiti napraviti tu roštilj i na plinskim smo roštiljima, jer sam i već prije dvije godine radio jednu roštiljadu tu gdje smo znali koji su neki propisi vatrogasaca i svega. Znači sve je po propisima, kao što vidite kolega se imaju rukavice, čak smo se potrudili da kuhari, osobe koje kuhaju, da su osobe koje su inače radili u gostejstvu, dakle imaju i sanitarne. Tako da mislim da se neki restorani u Zagrebu mogu i učiti sad od nas tu.